jednako komplikovan cijel, bar da to sniži. Iako sam bijeli da takne. Inače, ova vježba, to sam gledao na Alena, kako pegla, izvrsna je vježba za cueing i sve, baš sa ovog zelenog spota se dosta toga vidi. Ne znam zašto. Ali podosta jednostavna pozicija. Kad dođeš na 2 minute, onda možeš zaustaviti. Kako mi s majicom je super. Što je to? Bez ove majice.